Knjižničari djeluju posvuda. U bolnicama gdje knjige pomažu ozdravljenju. U domovima za starije gdje čitanje spaja sve generacije. Na ulici gdje ljudi knjige dijele kroz male slobodne knjižnice, pa čak i na portačima. Knjižnice na biciklima i kombijima dolaze ravno do vas. A ako čekate let, možda naletite na Flybury, knjižnicu na aerodromu. Da, knjige su posvuda. Ova epizoda nije samo priča o knjigama. To je priča o ljudima koji ih oživljavaju. Knjižničari mijenjaju naš svakodnevni svijet. I to tiho, ali moćno. Knjižničari ne čuvaju samo knjige. Oni čuvaju znatiželju, dijele znanje i povezuju ljude. I da, imaju super moći. Vrijeme je da ih vi, baš vi, upoznate. Dobar dan, danas smo u školskoj knjižnici s knjižničarkom Anitom Balašić. Možete nam se vi zapravo ukratko predstaviti i reći koliko dugo radite u našoj školi kao knjižničarka? Dobar dan. Kao knjižničarka radim 22 godine u školskoj knjižnici. Što vas je privuklo knjižničarstvu? Jeste li oduvijek voljeli knjige ili vas je nešto drugo dovelo u knjižnicu? Pa zapravo knjigu sam zavoljela kad sam pročitala Čarobnjaka iz Oza u 3. i 4. razredu, a i kasnije su me pratile knjige, čitala sam redovito knjige za lektiru i kasnije tijekom studiranja čitali smo knjige iz dječje književnosti koje su me pratile i tako slijedom tih događaja sam vrlo lako pristala biti knjižničarkom kad mi se to ponudi. Kako izgleda jedan vaš uobičajeni dan u školskoj knjižnici? U školskoj knjižnici je zapravo vrlo dinamično i dani nisu baš uobičajeni, ali mogli bismo reći da su knjižničarski poslovi podijeljeni na neke dijelove. To je edukacijski dio, stručni knjižnični dio i kulturna i javna djelatnost, a zapravo dan uobičajeni počinjem pregledavanjem najčešće maila, odlaskom u razrede na satove lektire ili neke aktivnosti koje dogovorim sa učiteljicama. Tu su stručni knjižničarski poslovi koji se odnose i na izbor knjiga koje ću nabavljati, samu nabavu, posudbu knjiga i razni drugi su još tu poslovi koji su baš stručni. A osim toga i redovito surađujem sa kulturnim ustanovama u gradu, dogovaram predstave i to kino predstave, kulturna zbivanja i neke aktivnosti, vrlo je dinamično. Koje su knjige najčitanije među našim učenicima? Među našim učenicima najčešće se čitaju lektire, jer su to one koje su obavezne, a ono što učenici čitaju u slobodno vrijeme i posuđuju posljednjih godina su Gregovi dnevnici, Loši momci, Valjamsove knjige, ali tu su i realistične priče naših poznatih književnica Sanje Pilić, Sanje Polak, književnika Mire Gavrana, Mladena Kopjara. Postoji li knjiga koju biste željeli da svatko pročita barem jednom u životu? Pa među mnogim pričama koje su vrlo vrijedne za pročitati i koje bi trebalo pročitati, ja bih možda izdvojila divnu priču fantastične leteće knjige gospodina Morisa Lesmora, koja zapravo priča o čovjeku koji je pisao, čovjeku koji je volio knjige, koji je postao knjižničar, a zapravo je priča u prenesenom značenju i govori o životu i smislu života i zapravo o tome da je svaki ljudski život jako dragocjen. Jeste li ikad imali situaciju da učenik ne voli čitati, a vi ste ga uspjeli zaraziti knjigama? Pa, ne baš, nisam u tom smislu da sam ga uspjela zaraziti, ali da sam ga potaknula na čitanje. Pokušavam doprijeti zapravo do učenika i vidjeti otprilike što im se sviđa ili ne sviđa, pa često preporučim recimo za učenike koji ne vole čitati, koji nisu skloni čitanjem, da počnu sa stripovima. Evo, to je nekakav put dalje do čitanja. Koje je najneobičnije pitanje ili zahtjev koji vam je postavio neki učenik? Pa nisam imala baš nekih
prevelikih zahtjeva i neobičnih pitanja, ali evo možda bih izdvojila da su me tražili da im isprintam poster za nastavu, a poster nisu ni pripremili, niti mi poslali, mislili su da tako samo odjednom dođe. A nekih posebnih pitanja, evo, nisam imala, osim što se često nasmijem na naslove knjiga koje me učenici traže. Kaže se da knjižnica nije samo mjesto za posudbu knjiga. Što je za vas školska knjižnica danas? Tako je. Knjižnica, osim što je organizirana zbirka i knjižne i neknjižne građe, ali to je jedno i kulturno mjesto, informacijsko i komunikacijsko mjesto i mjesto zapravo mira u školi gdje si svatko može pronaći za sebe nešto. Bilo to nešto za čitanje, stripove, časopise, knjige ili aktivnost koju može suditi. Je li se vaš posao promijenio od kako su stigle digitalne knjige, internet i tableti? Je. Posao se promijenio, kao i sve što se mijenja u društvu, dolaskom tehnologije i naš se posao mijenja, ali knjižničari su stručnjaci koji se redovito usavršavaju, mi zapravo pratimo događanja i tehnološki napredak i učimo, ali i poučavamo druge, dijelimo informacije i trudimo se biti u tijeku sa problemom. Što biste poručili učenicima koji misle da je knjižnica dosadno mjesto? Pa poručila bih da prvo dođu i izaberu nešto za sebe. Znači, u knjižnici je dobrodošlo mjesto za svakoga. Svatko si može izabrati nešto što ga zanima, samo je bitno da otkrije koja je zapravo tema njegovog interesa i onda će si sigurno nešto u knjižnici pronaći. Ako biste mogli biti lik iz neke knjige, tko biste bili i zašto? Pa iz knjiga bi se izabrala različite likove, ali evo, sjetila sam se možda djevojčice Heidi, koja je vrlo slična meni. Mislim da je lik koji je zapravo je dobra prijateljica, brižna je, a voli prirodu, uživa u prirodi kao i ja, a možda kao neki lik koji mi nije sličan, možda Zvončica, maštovita, dražesna, ili pak djevojčica Paulina koja iznosi svakodnevno svoje doživljaje, koja brige i probleme iznosi, prijateljica je sa mnogim osobama i onako je vrlo znatiželjna, zapravo ja mislim. Koji vam je najljepši trenutak iz knjižnice koji pamtite? Pa bilo je baš lijepih i divnih trenutaka, ali ono što me baš uveseljava je kad djeca recimo posude knjigu i dok čekaju prijatelje ili učiteljicu da sjednu tu odmah otvore knjigu i baš znatiželjno proučavaju. Evo, to mi je baš divno, a početkom ove školske godine u ovom novom knjižničnom prostoru divno mi je bilo kad su učenici došli i rekli wow, kao zapravo izraz oduševljenja kad su bili oduševljeni ovom prostorom kao što sam i ja. Što vam znači kada vidite da učenici rado dolaze u knjižnicu? Ne samo zbog knjiga, nego i razgovora. Lijepo je kad učenici dolaze u knjižnicu jer znaju da su tu prihvaćeni, da su dobrodošli i da su im vrata uvijek otvorena, evo, bilo za prijateljski razgovor, bilo za dijeljenje informacija, a knjižnica zapravo je mjesto dijeljenja informacija i znanja. Znanje raste kad se dijeli.